Dobar dan. Ja ću danas govoriti o tome kako mi poslije svete božanstvene liturgije kao vjernici, kao hrišćani, kao sveštena lica, civili, kao ljudi koji smo predani crkvi, treba da posvetimo i da li treba uopšte da se družimo sa parohijanima, sa vjernicima, jedni sa drugim, ili isključivo u crkvi i da li treba da razgovaramo isključivo na crkvene vjerske teme ili trebamo da se družimo, da posjećujemo lijepa mjesta kao konkretno Njagarine vodopade, da ručamo zajedno, da se družimo, da pričamo o neobaveznim temama, o porodičnim temama, o ljudima sa kojima se susrećemo i da uživamo u vremenu. Svakako da treba, da je to i naša obaveza, jer ne želimo da nam crkva bude mjesto suvoparno, gdje ćemo samo oslušati svetu liturgiju i otići kući, i onda sljedeće nedjelje opet liturgija. Parohijane trebamo odvesti na lijepa mjesta kao što je Niagara i Niagarini vodopadi u Ontariju, odnosno država New York, zavisi ko se nalazi sa koje strane, a oni koji su u Podgorici mogu Niagari kod Tuzi, kod mjesta Tuzi, da odvedu svoje vjernike, odnosno da se druže, jer bitno je uživati u prirodi i u lijepom razgovoru. Lijepo je samo ono što je lijepo, lijepo je ono što je obdareno Božjom ljubavlju, jer kada se manifestira Božja ljubav, to je prava ljepota. Bog je stvorio čitav svijet da bude lijep. Znači, stvorio je i biljke i životinje, stvorio je i brda i planine i rijeke i ostale galaksije, ne samo Zemlju. Samo Bog zna da li postoje životi na drugim galaksijama. Stvorio je i nas ljude da se oslanjamo jedni na druge, da uveseljavamo život jedni drugima, da budemo na pomoć jedni drugima, da budemo na dobro jedni drugima, da budemo onako kao što Sveti apostol kaže, svima sam bio sve. Sada, ako su naši parohijani zajednica intelektualaca i zajednica ljudi koji nisu nešto sofisticirani, mi ne smijemo nikako da vršimo bilo kakvu segregaciju u parohiji. Neka nam svi parohijani budu onakvi kakvi bi bili Isusu, a Isusu su svi jednaki, i carevi i prosjaci, svi. Sada nema manjih i manje bitnijih ljudi i više bitnijih ljudi. Mi smo svi prvenstveno i djeca Božja i sluge Božje. A djeca Božja smo zato što nas Bog voli, Bog nas je stvorio, mi smo Božja tvorevina. E sada uživajmo u prirodi sa našim vjernicima. Neka sve naše pozitivne emocije se umnožavaju. Divimo se samom Gospodu, diveći se recimo Niagarinim vodopadima, diveći se svemu onome što je Bog stvorio, a ne ruka čovječija. Divimo se također i onome što je stvorila i ruka čovječija. Bog je beskrajan. Sve na zemlji što je stvorio ima početak, ima kraj, kao i naš ovozemaljski život. I zato ga u potpunosti upotrijebimo, da nam bude koristan, da bude za dobro drugih, da nas drugi ne samo vole, nego i vrednuju, nego da se drugi osjećaju lijepo s nama. Da jedva čekaju da se druže, da u njihovom društvu mi izazivamo ne samo lijepo raspoloženje, nego da zazivamo tu ljubav prema Bogu, da preko nas oni upoznaju Boga. Znači, ako smo nenametljivi, ako smo direktni, ako smo opušteni, ako lagano govorimo o svim temama, onda možemo se dotaknuti u svakoj temi, u svakoj prilici Biblije. Znači, ne propustimo da kada se odmaramo sa prijateljima u nekom lijepom restoranu, gledajući Niagarine vodopade ili prirodu, ili putujući s njima po Sjevernoj Americi ili bilo gdje po svijetu, da ne spomenemo Sveto pismo i da
ne povežemo primjer neki sa primjerom kada je Isus šetao sa svojim apostolima, kada je razgovarao sa učenicima, kada je razgovarao sa narodom. Jer Isus se nije zatvorao u četiri zida. Isus je bio čovjek, pored toga što je bio Bog. Zato uživajmo sa prijateljima, radujmo se i veselimo se, kao što to kažu blaženstva. Neka vas sve Gospod blagoslovi. Amin.